Vidite kako vrijeme brzo leti, prolazi. Ja ne znam. Dajte još gledateljima najavite gdje ćete biti idućih tjedana. Putujete u inozemstvo? Dakle, u subotu sam na Rabu, u ponedjeljak putujem u Pariz, vraćam se 16. Pa onda, ne, lažem, moj Bože moj, lažem, ružno. Ne, 15. sam na Tržiću, dakle u Sloveniji, 16. sam doma, mogu reći, evo, sad sam doma. Dobro, odmarate. Međutim, za kratko, jer 21. sam već na Rastavišću u Ljubljani, jedan gala koncert. Pa onda mi je već veliko vrijeme došlo za pripremu za moj, nakon 5 godina, koncert u Lisinskom 25. travnja. U međuvremenu sam predala sve što je se ticalo moje autobiografije. Dobila jednu divnu recenziju mog milog Arsena. Znači, knjigu će se pojaviti. Ali ja sam zahtijevala da baš faksimil tog njegovog pisma ispisanog pisaćom mašinom iz vremena 1964. vijeka. Ne, ali on to divno napisao, prekrasno. Na kraju mi se popisao tvoj Arsen, inače privatnik. Za vas koji ste propustili, Tereza Kisovija u Lisinskom 25. travnja. Ako čekate autobiografiju, dolazi ona vrlo brzo. U lipnju. Ponovit ću još jednom ono što sam rekao na početku emisije. A rekao sam na početku emisije, vi, neki od vas koji sjedite uz televizijski program, možete voljeti ili ne voljeti Terezu Kisovija. Naravno, svatko ima pravo na svoj odabir, ali ono što se ne može osporiti, ne može se osporiti, glazba. Dajte da čujem, dajte da čujem. Tereza, na samom kraju emisije imamo vruće pitanje za vas. Ne smijete odgovoriti. Ne smijete odgovoriti, hvala vam lijepo. Ne smijete odgovoriti ovdje u emisiji, razmislite dobro. Vruće pitanje za vas glasi, spominjali smo to nešto na početku emisije, sad smo tu negdje na tragu. Kaže, vruće pitanje, ja sam malo dementan, pa moram ovaj papir koristiti. Dajte, mogu ja? Dakle, da se možete vratiti u prošlost, vrijeme plovom, u koje dobe biste se vratili? Ne odgovarate sad. Ništa. To ćemo odgovoriti na Facebooku za 20 minuta. Gledatelji će pogađati, sudjelovati u nagradnoj igri. Dajte mi sad 10 sekundi. Ali ima ih puno koji već znaju to. Ne znam ja, ne znam. Nemojte za ništa govoriti. Moram marketinški dio odraditi još. Moram još marketinški dio odraditi 10 sekundi. Ako vas zanima što je gospođa Kisovija odgovorila, onda odite na službenu stranicu Facebook Doromea. Nećemo zvati Terezom, nego gospođom Kisovijom. Dobra, što je Tereza odgovorila, onda odite na... I to je ispoštovanje. Odite na službenu stranicu Facebook Doromea i ondje pronađite odgovor Tereze Kisovije, sudjelujete u nagradnoj igri, onaj ko točno odgovori dobiva vrijednu nagradu Doromea. Jasličnicu i... Ne, znam, to oni odlučuju, ali znam da ide skladba, daj Terežijak, tako. Ja ne mogu to pjevat, ne smijem se usuditi, ali ona može. Ipak je ona diva hrvatske estradne scene. To je lijepa pjesma. Da. Hvala vam lijepo što ste bili gošća. Hvala i vama, Dalibor. Želim vam svako dobro u životu, zdravlja, duševnog mira prije svega. O tome smo nešto govorili. A pazite sad, slušajte. Pazite. Sunce moje, dušo moja, moj živote ljubavi, srećo moja, tugo moja. Bolje da ja šutim. Moja posljednja i prva ljubavi. Pa, adio, pozdrav. Adio.